Službeno je započela sezona požara na Jadranu. Vatrogasne snage stigle su na svoje lokacije i sve je naizgled spremno. No, prije nego što su i prvi požari uopće zaiskrili, nazire se kaos. Vlada je odlučila da se vatrogascima neće plaćati prekovremeni sati, a požari se nikako ne ravnaju po njihovom radnom vremenu. Državna uprava za zaštitu i spašavanje sve nade polaže u sezonske vatrogasce i domicilno stanovništvo, pa će tako na požarištima biti više sezonaca nego profesionalaca. Mi možemo samo reći da nećemo dozvoliti apsolutno niti milimetar da se krše prava iz kolektivnog ugovora, a možemo najaviti jedino vladi da će imati pakleno ljeto ne što se tiče vrućine, nego što se tiče vatrogasaca i prosvjeda, jer u zadnjih mjesec dana vlada je pokazala svoje lice i praktički smanjila sve moguće što je mogla smanjiti vatrogascima i srozala jednostavno vatrogasnu struku. Nespremnost ove godine kreće već od samog vrha zapovjednog lanca, očigledno nepostojećeg. Po prvi puta u povijesti Hrvatske ulazimo u požarnu sezonu bez glavnog vatrogasnog zapovjednika iz razloga što je promijenjen zakon i ukinuto je radno mjesto pomoćnika ravnatelja normalno u nastavku glavnog vatrogasnog zapovjednika. Vatrogasne snage već su na terenu i, kako kažu, u punoj spremi. No idejom slobodnih dana umjesto plaćenih radnih sati u kojima stavljaju život na kocku nisu oduševljeni. Mi smo uputili kao i svake godine na ovu prvu dislokaciju 6 vatrogasaca i jedno vatrogasno vozilo za gašenje požara tipa autocisterna. Znači odjeljenje čine vozač i 2 vatrogasne grupe i voditelj. Pa dobra organizacija je ok. Pripremljeni jesmo jer većinom nas svi duže već idemo dole na teren. Dole su ti pripadnici koji isto to rade godinama, tako da kad se tiče te pripremljenosti ok. Ako je neki veliki požar i to se zna razdužiti po par dana, znači spavamo vani i uglavnom traje onda. Koliko biste radije, dobili slobodan dan ili da vam se plaćaju ti sati? Pa naravno da bi rađe da se plati to koje odradimo, ali nije na nama. Dok se krajem tjedna najavljuje još jedan toplinski udar i visoke temperature, većina stanovnika Dalmacije i Istre može se samo nadati da će ovoga ljeta vatrogasci biti uz njih, a ne na prosvjedu u Zagrebu.